Onda ga je austrijska policija predala njemačkoj policiji, jer je tvrdio da živi u Frankfurtu. Bože moj, skoro sam pala u nesvijest kad su mi javili da dođem po sina. Ja, i mi smo skoro pali u nesvijest kad smo našli pismo. Glavno da je sve dobro prošlo. Samo nemoj to više raditi, braco. On je cobra, mama, kakav braco. A je li? Dobro, kako ti se sviđa? A tebi kako je bilo, Buco? Dobro, sam što mi redilo ništa jesti. Nemoj lagat, Buco. Ozbiljno. Pa je, malo je smršavio. A ti, Pero, izgledaš mi umorno. On najviše radi na novoj kući. I ne znamo što mu je, digne se u pet i stalno šljaka. Točno, ali ima i najviše kondicije. Bavio se neko vrijeme biciklizmom. Znaš kako od toga ojačaju noge. A ne igraš više nogomet? Pa, malo sam to zapustio. Znaš, biciklizam mu je nosio više novaca. Vozio je profesionalno. Pa gdje si ti, Dragec? Ja sam mislila da ćemo bez tebe dočekati Novu godinu. Znaš, zapravo, sreo sam dečke iz poduzeća. Malo smo popili. Šta sam mogao? Dečke iz poduzeća! Evo, još 30 sekundi. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 15, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Tri, dva, jedan. Drugi. Treća. Treća nagrada. A mi, druga tati i prva. Kako ću ja dobiti konačno nešto što nije košljivo? A ja? Mogu ja jedno dobiti nešto što nije kolonska voda? Možeš. Običnu vodu. Ko je to? Da ga i pitaš, ne bi ti znao odgovoriti. Nema još imena. To je moj pas! Dobio sam ga umjesto brata. No, ne baš umjesto. Ništa, ja ne znam, pitaj tatu. Neka se zove Bobi. Originalno. E, samo pazi. Takvi Bobiji brzo rastu, a njihovim vlasnicima se smanjuju ocjene u školi ako uče više psa nego hrvatski.